Lijepo vas pozdravljam, Rajna Banovac s vama, voditeljica podcasta. Nadam se da ste dobro, da radite na sebi što kažemo, ali ne na onaj način da se nagonite, da se mrzite, da se terorizirate, nego polako i nježno, jer naša prva obaveza jeste biti dobar prema samome sebi. A u današnjoj epizodi u serijalu Um prosperiteta govorimo o genijalnosti koja se nalazi u svima nama, makar se nalazila u određenom životnom razdoblju. Dakle, i vi možete pokrenuti genija u sebi. Svako je dijete do navršene 5. ili 7. godine genij. I vi ste bili genij. Još ste i sada. Ali su vaše dodatne sposobnosti zatomljene ili zakržljale? I gdje je nestala vaša genijalnost? Gdje je nestala moja genijalnost? Gdje je nestala genijalnost mojih najdražih? Gdje je nestala genijalnost vašega djeteta, sada punoljetne i priznat ćete uspavane osobe? Razočarani ste nezainteresiranošću vašeg djeteta za život ili oslabljenih sposobnosti za izmišljanje, za dosjetke ili rješavanje logičkih ili matematičkih zadataka. Razočarani ste šutljivošću i sve slabijom pismenošću svoga srednjoškolca. Mark Twain je rekao da ne smijete dozvoliti da se klasično školovanje umiješa u vaš život. Jednim dijelom možemo reći da uopćenost klasičnog školovanja, poticanje natjecateljskog duha, naglašavanje pogrešaka, a ne dobro riješenih zadataka, nezainteresiranost ili nemoć nastavnika da unesu kreativnost u svoj rad, sporost države u donošenju zakonskih propisa i planova, evidentna dekadencija društva i čovječanstva u cjelini, otuđenje čovjeka i zločin nad prirodom u čovjeku i oko čovjeka, sve to utječe da se genij u vama uguši. Mi ljudi imamo 5 glavnih osjetila kojima osjećamo i doživljavamo ovaj trodimenzionalni svijet. Međutim, ima ih i više, a među njima posebno naglašavamo 6. osjetilo, 6. čulo. Genija u sebi vratit ćete razvijanjem 6. čula i svih drugih sposobnosti kojima ste obdareni, a to je intuicija, volja, moć svjesnosti, mašta. Zadržat ćemo se kod mašte. Mašta je kreativna. Većina ljudi ovu sposobnost uopće ne koristi i ona je u njima otupjela. Nisu u stanju nešto sastaviti, zamisliti, izmisliti, niti kreativno razmišljati. Koriste se brzim rješenjima iz opće baze podataka, to jest s interneta ili iz programa u kojima jesu. Ne znači baš da svi mi ponekad nismo imali blagoslov kreativne mašte. Sinula nam je neka ideja, ali to je bilo slučajno. Međutim, kada bi ovu sposobnost s predumišljajem svjesno počeli razvijati, odvajati vrijeme za maštanje, ovaj bi se duhovni mišić počeo obnavljati i bivati snažnijim. Genij upravo to radi. On ne čeka da mu neka ideja padne slučajno na pamet, već uvježbava maštanje o, uvjetno rečeno, nemogućem. U onom nemogućem kojega takvima doživljava naš svjesni proračunati sumnjičavi um, upravo se u tom nemogućem nalazi ono što tražimo i što želimo pretočiti u stvarnost, u opipljivo, u ono što možemo doživjeti svojim osnovnim osjetilima. Mašta nas izravno povezuje s takozvanim poljem ideja, kvantnim poljem, možemo reći energetskim poljem,
tamo gdje je viša inteligencija, tamo gdje se nalazi sve već zamišljeno i čeka na nas da odaberemo i spustimo ovdje, tu dolje, u ovo zemaljsko, upipljivo i dokazivo. Odakle dolaze predosjećaji? Kao što je navedeno u knjizi Napoleona Hilla Promišljanjem do bogatstva, pri čemu ne mislimo samo na materijalno bogatstvo, predosjećaji dolaze iz ova četiri izvora, barem za sada poznata. Iz beskonačne inteligencije, a ja bih dodala sveukupne svijesti, univerzalne svijesti od božanskog, iz našeg podsvjesnog uma, gdje su pohranjena sva znanja ovoga svijeta, a ja bih dodala kroz iskustva i znanja svih naših predaka od pranastanka prvog čovjeka, iz svih informacija i magnetizma kroz koji naša podsvijest upija i ono što se događa kroz kolektivnu svijest, jer svi mi smo jedno, potječemo od jednoga i komuniciramo nesvjesno kao jedno. Predosjećaj dolaze iz sljedećeg izvora, a to je iz našeg svjesnog uma, jer smo u određenom trenutku oslobodili tu zamisao ili predodžbu. Predosjećaji dolaze iz podsvijesti druge osobe, ali to sam navela pod ovom drugom točkom u kojoj spominjem da smo svi jedno. Sve dok smo iz dana u dan obuzeti svakodnevnim djelovanjem, obavezama, jednostavnim, ponavljajućim i frustriranim mislima, sve dok se ne izdignemo emocionalno iznad okolnosti u kojima živimo, sve smo do tada u modu preživljavanja, u modu modelu opstanka, u niskoj razini svijesti u kojoj razmišljamo samo kako spasiti vlastiti život. Uključen je životinski instinkt u nama, instinkt preživljavanja. Ali treba početi vjerovati dokazima i pričama onih koji su se odvažili to podijeliti s nama, da mi nikada ne umiremo, samo mijenjamo svoj oblik jer smo energija koja se opredmećuje u raznim varijantama. Sve dok smo u stresu zbog preživljavanja, nema mjesta kreativnom razmišljanju. Ne maštamo, naprosto nemamo vremena ni snage za to. A upravo odvajanje vremena za vježbu mišića mašte može nam donijeti u život smirenost, trenutke opuštanja, kao kad se dijete prepusti svojoj igri. Ali ne, nama su rekli da se spustimo na zemlju. I tada, kada su vam to rekli, a bili ste možda tineđer, upravo su vam pokopali snove i sustavno uništavali sposobnost šestoga čula. Nenamjerno, jer naši roditelji, odgajatelji i autoriteti nisu znali bolje. Željeli su da što prije odrastete, prihvatite odgovornost i udaljite se od svojih ideala zbog kojih biste u životu mogli biti nesretni ukoliko ih ne ostvarite, jer se ideali teško ostvaruju. A uglavnom većina ljudi doista ne ostvaruje te ideale. Pa zašto biste onda i vi ušli u taj rizik stvaranja nesretnog života zbog vaših ideala? Jednom riječju, najbolje biti prosjek, ne izdvajati se i na taj način imat ćemo manje problema. Ali sada smo pametniji ili tako, mudriji smo kako godine idu. Idemo vježbati maštu, našu pretpostavku željenog stanja. Kada što češće, što emocionalnije uvježbavate sliku kakvu želite imati od svoga života, kada oslikavate to maštovito platno, tada pokrećete energiju opredmećenja. Ona može zastati na putu prema vama ukoliko ovu mentalnu i duhovnu aktivnost ne radite pravilno ili je prekidate ili je zbunjujete, jer vam se vaše želje iz trenutka u trenutak mijenjaju. Većina ljudi doista ne zna što želi u životu konkretno, pa ako smo i mi u toj grupi, ne treba se predbacivati, ali mi ovdje, mi graditelji snova, kreatori svoga boljega života,
Osvijestili smo svoje postojanje, svoje potencijale i vrijedno vježbamo svoje duhovne mišiće, prvenstveno mišiće mašte i preciziranja naše vodeće želje. Naš je cilj svaki dan uzdisati se na višu razinu misli, svijesti, višu razinu postojanja. To nije pravocrtno, ali bitno je ne posustajati. Viša razina svijesti značila bi da stvari promatramo objektivnije, da okolnosti prihvaćamo pametnije, a to znači da unesemo u svoje proživljavanje one emocije koje nam čine dobro. Ili, najjednostavnije rečeno, u svakoj situaciji biti zahvalan za ono dobro što se nazire u toj situaciji, koliko god ona izgledala beznadežno. Ma ima nešto dobroga i u tome, ne u onome što je loše, nego u onome što sadrži i nešto dobro. Bilo da je to osoba koja vam pomaže. Bilo da je to dodatna situacija koja vam daje snagu. Naprimjer, zdravi ste, zaposleni ste, sposobni ste, iskreno volite ili netko voli vas i daje vam podršku. Višu razinu svijesti možemo zamisliti kao vožnju avionom. Kada se uzdignete iznad, vidite širi horizont. Ali kada se popnete na neko brdo i shvatite da se iza brda koje zaklanja pogled s vašeg prozora prostiru nepregledne ravnice i kao da prodišete, kao da vidite šire, potpunije, dalekosežnije. Na višoj razini svijesti ne osjećate zdravstvene smetnje, niti neumjerenu glad ili potrebu za nekim stimulansima. Vaše tijelo radi staloženije, vaš je um mirniji i usredotočen na vašu plamteću čežnju. Ova čežnja ne unesrećuje, već grije vaše srce, hrani vašu dušu i jača mentalne i tjelesne sposobnosti. Na višoj razini svijesti komunicirate s vašom nadsviješću, s vašim višim ja i vaš vam ego ne stavlja prepreke lažno brinući o vama da vam se što ne dogodi. Na višoj razini svijesti svakodnevne poteškoće više nisu tako strašne i vi postajete kreativno biće koje pronalazi jednostavna rješenja koja su uvijek tu na dohvat ruke, a koja ne vidite na nižoj razini, na razini gdje ste uplašeni ili frustrirani. Viša vam razina omogućuje povezivanje s ljudima, situacijama i pojavama koje se ne bi dogodilo u redovnom stanju postojanja. Svi mi imamo tihi unutarnji glas, možemo ga zvati i intuicijom. Ali zbog buke uma, zbog buke gdje živimo i radimo, čak i zbog buke koju možemo otkloniti, ali to ne činimo, valjda zbog straha od tišine i eventualne misli koja bi nam nadošla, ili pitanja koje bi nam nadošlo, ili osvješćenja koje bi nam nadošlo, iz tog straha, što bi s tim? Mi se plašimo tišine. Uvježbavajući biti izvjesno vrijeme u tišini, a većina ljudi nije ni svjesna bogatstva te mogućnosti biti u tišini, naša osnovna osjetila postaju oštrija. Tišina omogućuje da sve bolje čujemo pjev ptica, šum vjetra, njihanje grana, pa čak i rast trave. Kako bismo mogli to izoštriti ako nam je u pozadini stalno uključena štetna glazba? Kad smo kod glazbe, ako slušate pjevače i tekst koji pjevaju, o čemu pjevaju? Što vam govore? O ljubavi? O patnji zbog ljubavi? O rastancima, o smrtima? O neimanju i nedostignućima? O neispunjenim čežnjama? O boli i nestancima? Vaša podsvijest sve to upija i vi privlačite još više neimanja, još više rastanaka i neispunjenih čežnji. Ugasite taj radio i uživajte u životu.
Očekujte svoje nove misli. Prigrlite ih. Razgovarajte sa sobom, sa svojom dušom, sa svojom intuicijom koja je uvijek tu i koja je tako tanana i traži vašu nježnost i pažnju. Ona vam čini dobro. Nećete nikad pogriješiti ako je poslušate. To je onaj tihi glas zbog kojega ćete se osjećati sigurno i nadahnuto i ako ga slijedite, uvijek će ispasti na dobro. Kada uvježbavamo maštu, dobro je zatvoriti oči. Oči crpe najviše energije. Kroz oči dolaze vanjski podražaji, dolazi svjetlost koja često blješti, bilo kroz uređaje, neadekvatno osvjetljenje ili podnevnu zasljepljuću sunčevu svjetlost, pa čak i u komunikaciji s drugim ljudima, čiji nam pogled prodire u sam mozak. Ne samo što ćete bolje u unutrašnjem prigušenom svjetlu moći pročitati knjigu svoje mašte, već ćete i svojim očima pomoći da se oporave tijekom dana i sačuvaju oštrinu. Ukoliko ste te sreće ili ste radili na toj sreći i možete boraviti uz jezero, uz rijeku ili more, nije potrebno zatvarati oči, već ih odmarati u vodi. Biti određeno vrijeme ili živjeti uz vodu najveći je dar koji možete dati svome tijelu, životu svome tijelu. Ljudi koji žive uz čiste izvore vode žive duže, ljepši su, pokretljiviji, mentalno i duhovno su superiorniji. Ako je ikako moguće, provedite daljnji život što više uz vodu, koliko god je moguće da ona bude čista, ili šetajte prirodom tamo gdje se ne čuje zvuk automobila. Ili u svoje dvorište ugradite jezerce, ili u sobu akvari ili mini fontanu. Ideje će vam nadolaziti. Bit će vam sve jasnije kojim pravcem vaš život treba ići. A što je sa razumom? Ne oslanjajte se isključivo na razum. Kada trebate donositi važne odluke, nemojte se isključivo oslanjati na razum. Razum je zamućen porukama iz podsvijesti. Razum ne voli riskirati, niti mijenjati postojeću situaciju. Samo srce će vam reći je li vrijeme za promjene i odgovoriti dobrim osjećajem kada zamišljate sliku željenoga stanja. Razumno promišljanje često nas dovodi do pogrešnog postupanja jer nas ograničava naše iskustvo. Zbog nekog lošeg iskustva ne želimo ponavljati sličan put, a moguće je da je situacija tek sada otvorena za taj put, a mi se plašimo. Razum kaže nemoj. Znanje koje čovjek stječe iskustvom ne mora uvijek biti ni točno. Ali zamisli koje dobijete kreativnim promišljanjem bit će pouzdanije i fleksibilnije za preoblikovanje u optimalnu verziju. Još je moćnije kada dobro iskustvo i korisno znanje spojite sa imaginacijom s kreativnom maštom. Mašta sama po sebi mogla bi vas navesti na previsoke ciljeve za koje trenutno niste sposobni opremljeni, ali kada je smjestite u razumnu mjeru, tada vaši ciljevi izgledaju realnije i velika je šansa da ćete ih i dostići s trenutnim sposobnostima koje imate. Sigurno postoji područje u kojem ste genij. Možda imate pogrešnu sliku o sebi i smatrate da niste posebno pametni, to su vam često govorili, to pokazuju vaši rezultati i život kojim živite, a moguće da ste bili i na procjeni kvocijenta inteligencije ili je bilo dovoljno da vas proglase glupim, kao što su mene, jer vam matematika nije bila jača strana, naročito ona matematika koju naši nastavnici nisu znali prikazati i objasniti kao univerzalnu znanost, samu riječ svemira, svega onoga što je u makro i u mikrokozmosu. To je matematika. Matematika je svugdje. Matematika je u nama, oko nas, u glazbi, u svemu. Ali to tako nismo učili u školi.
ima desetaka vrsta inteligencije. Najpoznatija nam je logička, emocionalna i komunikacijska. Ali postoji i inteligencija za glazbu, inteligencija za brojke, inteligencija za pisanje, kinestetička inteligencija, intuitivna inteligencija, umjetnička inteligencija, apstraktna inteligencija. Mnogi znanstvenici i poznati ljudi koji su pridonijeli otkrićima bili su poslani kući kad su bili djeca. Njihovim su roditeljima učitelji rekli da njihov sin ili kćerka nisu sposobni pohađati školu i neka se osposobe za neki jednostavniji posao s kojim bi mogli prihodovati za život. To su rekli i Einsteinovim roditeljima. Mnogi današnji bogati ljudi nemaju završen fakultet, a u srednjoj školi nisu pokazivali neku sposobnost. Bili su vrlo loši učenici ili čak izbačeni iz škole. Ali svojim su daljnjim radom i ustrajnošću ili silom prilika odlučili uspjeti, a to su i ostvarili. Upravo kroz ono što im najbolje ide, u čemu su nadareni, u čemu su genijalci. Činjenica je da svi mi posjedujemo mnogo potencijala, čak u tolikom obujmu da ga ne stignemo iskoristiti cijelog svog života ili čak uopće ne iskorištavamo. Zapeli smo u pogrešnoj slici o sebi koju smo oblikovali slučajnim ili namjernim tvrdnjama od strane drugih tijekom odrastanja ili još i danas. Vi doista niste bili sposobni ostvariti rezultate u nekom području, na primjer u sportu ili u sviranju klavira, ali ste pokazali genijalnost u kulinarstvu ili u brzini tipkanja na tipkovnici. Ako niste uspjeli postati profesionalni sportaš, znači li to da ste neuspješni i nesposobni? Ako niste virtuoz na klaviru, ali ste majstor daktilografije na svjetskom glasu, znači li to da ste manje vrijedni jer ste dobar daktilograf, a klavirom se bavite samo u slobodno vrijeme i svirate svojim prijateljima? Znači li to da ste promašili? Naravno da ne znači. Vi ste postali ono u čemu ste najbolji, ono što vam je svojstveno. Kao što glazba treba svijetu, svijetu trebaju i dobri daktilografi. Svi se mi razlikujemo u našim sposobnostima na različitim područjima. Možda niste u stanju izračunati neki postotak ili iznos koji u trgovini morate vratiti kupcu, makar to sada rade kompjuterske blagajne, ali ste vrlo uspješni u komunikaciji i vođenju ljudi. Znate organizirati neki događaj i omogućiti svima uključenima da se osjećaju ugodno i poštovano. Možda znate voditi ljude i poticati ih da daju više i bolje od sebe. Možda ste introvert, plašite se ljudi, povlačite se u sebe i smatrate da ste nesposobni. A upravo vaša introvertnost omogućuje vašoj genijalnosti da stvara književna ili slikarska djela, ili jedinstvene rukotvorine, ili vrt prepun danas vrlo traženih ljutih papričica. Možda ste ekstrovert i vaše vas kolege na poslu izbjegavaju jer ste suvišne dinamični i stalno tražite neke promjene. Možda se vaša genijalnost može najbolje izraziti kroz otvaranje vlastitog poduzeća. Možda imate poduzetničku inteligenciju koju guši sada vaš mrzovoljni šef, koji se čak plaši da ne budete pametniji od njega. Svaka je osoba sposobna istaknuti se u nekom području. Svi mi imamo gen uspjeha. Svi mi imamo sposobnost da funkcioniramo kao genije. Naš je zadatak da otkrijemo koju inteligenciju imamo najrazvijeniju, a znaćemo samo analizom što nam to najbolje ide, čemu težimo, što nas raduje i što bi mogli raditi cijeli dan, pa makar ne dobili novac za to. Svaki cilj kojemu težimo možemo ostvariti pod uvjetom da dovoljno dugo i marljivo na njemu radimo. Stoga je važno upoznati sebe,
svoja samoograničavajuća uvjerenja, zavoljeti sebe i prihvatiti svoje talente koji su nam dani na dar i neka nam oni budu alat u našem daljnjem djelovanju, makar vam rekli da se od takvih talenata ne može zaraditi novac i pristojno živjeti. Ako vam kažu čemu knjige, knjige danas više nitko ne čita, a vi se najbolje osjećate dok pišete, onda pišite. Ako vam kažu ne otvaraj svoje poduzeće, si poludio, nećeš uspjeti jer nitko od naših u tome nije uspio, a vi osjećate srcem da imate dobru ideju koju možete prodati, koja treba svijetu, tada otvorite poduzeće, pa makar onaj prvi osnovni oblik gdje nisu veliki porezi, dok se ne uvjerite kako vam ide. Vi već jeste ono što ste. Vi ste genij, ali trebate se tome približiti. Otkriti sebi tko ste i primiti se posla. To će biti kreativan posao, makar to ne znači da neće biti promašaja i teških razdoblja ili zahtjevnih aktivnosti koje se moraju u onome što radite napraviti. Stoga, upitajte se što je to što biste doista voljeli biti i raditi. Što je to o čemu ste kao dijete maštali? Što je to čega ste se najradije igrali u djetinjstvu? Volite li poučavati? Volite li voditi, nametnuti se? Volite li crtati? Volite li pjevati ili kuhati? Volite li pomagati? Volite li tjelesnu aktivnost? Volite li filozofirati? Dragi moj genije, moja genijalko, ostvarenja su tek pred vama i ne gubite vrijeme. Pokrenite se. Učinite već danas prvi korak u jačanju sposobnosti i buđenju onog dijela vas koji čeka da se ponovno otkrije i aktivira. Nije bitno koliko godina imate i koje ste škole završili. Bitno je da ostvarite protočnost života, a to možete samo onda kada radite ono što volite i živite na način koji želi vaša duša. S vama je bila Rajna Banovac, pisac i kreator sadržaja za internet, ali prije svega osoba slična vama u traženju, u napredovanju, u padanju, ali i ponovnom podizanju. Mir i dobro vam želim.